U studiju je poznata hrvatska novinarka Mirjana Rakić, ujedno je osnivačica Foruma za vanjsku politiku. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Koliko je nakon ovih 6 tjedana uistinu strašne, brutalne borbe u Gazi važno ovo humanitarno primirje od 4 dana i koliko je krhko? Pa vidjeli smo iz ovih izjava prije ovog razgovora da je ovo trenutak prije svega velikih emocija, velikih nada, ali i velikih strahova. Da se u svakom trenutku nešto može dogoditi i prekinuti. Pa i tih malih 4 dana i mogućnost da se barem 50 talaca oslobodi, odnosno 150 zatvorenika sa palestinske strane. Dakle, to je trenutak u kom može svakog časa neko nešto napraviti, neko od ekstremnih ili Hamasovaca ili neki vojnik na terenu ispaliti nešto i da stvari legnu odmah i krećemo dalje u borbe. Jer sam Netanjahu, premijer izraelski, je rekao da ovo četverodnevni prekid vatre, dakle ne primirje nego prekid vatre, ne znači kraj rata, da će se rat nastaviti. U krajnjoj liniji oni sa ovim oslobađanjem danas 13 talaca još imaju 220 ljudi koji ni ne znaju gdje su. Pitanje je zapravo i ovi taoci koji su danas oslobođeni i koji su predati Međunarodnom crvenom križu, jer on je jedini taj koji ima iskustva u preuzimanju u takvim situacijama, gdje su oni bili za vrijeme svih ovih borbi u Gazi? Ne? Oni su dovedeni na to mjesto, kako je bilo rečeno, povezanih očiju. Dakle, da ne vide nikud idu, ni kako idu. Dakle, držani su u nekim prostorima negdje. Mi možemo samo pretpostaviti taj užas koji ljudi proživljavaju 7 tjedana zatočeni negdje, ne znajući hoće li uopće izvući živu glavu iz toga. A među njima ima i djece, čak apsolutno, i beba. Apsolutno, i starijih ljudi i mlađih. Vi ne znate šta se događa izvan. Vi znate samo da ste tamo zatočeni i da ne možete nigdje. S druge strane imate Palestince koji su u zatvorima izraelskim, ova skupina koja se danas oslobađa je u Ofru na zapadnoj obali zatvor. Ja? Tu imate djece ispod 11 godina. Sa optužnicama jer su pisali grafite, jer su bacali kamenje. Pitanje je temeljem kog načina, na koji način se sudi uopće djecu. Temeljem ja znam čega su uopće u zatvoru, je li? Da. I 11-godišnje dijete, mislim, na koji način da ga sudite? On može biti ko mali huligan, može bacati kamenje, može pisati ko ješta na zid. Ja? Ali da mu se sudi i da on dobije zatvorsku kaznu, to mi se čini isto vrlo, vrlo zabrinjavajuće. Kako komentirate, evo vidjeli smo reakcije građana Tel Aviva koji imaju onako pomiješane osjećaje i zapravo smatraju se na neki način i gubitnicima jer se tek dio talaca oslobađa i kaže ovaj jedan gospodin, čini se zapravo da šaljemo poruku teroristima da im se ispunjava ono što su željeli. Pa gledajte, da im se isplati. Da se uopće nakon ovakvog ratovanja pokrene razgovor neki, a razgovori su se vodili u Kataru, u Dohi. Dakle, trebalo je jako puno strpljenja, jako puno uvjeravanja i sa katarske i sa egipatske i prije svega sa američke strane, jer nemojmo se zavaravati, ipak Amerika tu drži ako ne glavnu riječ, odnosno ipak je vodeća u svim tim razgovorima. I pitanje je na koji način se pregovaralo i to su ustupci s jedne i druge strane. Dakle, ako možemo sad 4 dana, dakle možemo opet 4 dana, pa 4 dana dok ne oslobodimo sve. Dakle, oslobodit ćemo taoce, pustit ćemo dio zatvorenika palestinskih, pretpostavlja se da je negdje oko 6.500 palestinaca u zatvorima po Izraelu. Ali ja pitam što nakon toga? Što nakon toga? Da li će se nastaviti ratovanje? Pa tako kaže Netanjahu da će nastaviti sve do uništenja Hamasa, je li? Pazite, Hamas, kad kažete uništenje Hamasa, na koji način ćete vi uništiti jednu terorističku organizaciju? Na koji način? Oni idu ulicom i imaju natpis, ja sam Hamasovac, nose neke uniforme, slave okolo. Ne. A drugo, to je mlado stanovništvo koje pamti. Vi ne možete ideologiju uništiti mecima. Vi možete uništiti što politikom. Vi očekujete, naravno nezahvalno je išta prognozirati, ali evo, kad pogledamo ovih 6 tjedana, svi su zgroženi zapravo brutalnošću
tih napada izraelskih. Rat je brutalan. Da, CNN je, evo, u reportaži rekao da ta Gaza je spaljena zemlja, da je to apokalipsa. S druge strane, Izrael ustraje da želi osloboditi svoje građane i da želi spriječiti da se ponovi taj teroristički napad ikad, dakle, jedan sličan. Dakle, što mi možemo očekivati ako se i svi taoci razmijene? Možemo li očekivati da dođe do nekog prekida vatre primirja ili će se onda slučaju, nastaviti rad do istrebljenja? Uvijek će završava sa prekidom vatre i sa nekim mirovnim pregovorima. Samo je moje pitanje tko će stajati iza tih mirovnih pregovora? Sami Palestinci i sami Izraelci ne. Dakle, mora biti neka jaka svjetska ličnost koja će stajati. U ovom trenutku ne vidim toga ko bi svoj kredibilitet stavio na kocku i krenuo organizaciju dviju država na postojećem terenu, dakle izraelske i palestinske, da stoji iza toga, da ne samo svojim autoritetom, nego snagom zemlje omogući da se neke stvari rješavaju, da sazove međunarodnu konferenciju i da se ta međunarodna konferencija, odnosno zemlje članice, obavežu za pomoć u izgradnju, u obnovi, u zaštiti i da se na neki način neke snage, koliko god se Izrael protivi međunarodnim snagama, da te međunarodne snage budu zona zaštite u početku dok se te dvije države ne stabiliziraju, odnosno dok se ne stvore kakvi takvi odnosi. Evo, američki predsjednik Biden je rekao da nakon ove akcije mora doći do stvaranja dviju država. Može li on imati tu moć u zadnjoj godini svog mandata? Teško. Znate šta, to je jako lijepo rečeno. Aha. Ali i do sad se govori stalno o dvije države. Pa imali smo i sporazum. I ubijen je izraelski premijer tada sa tim sporazumom. Dakle, nije lako doći do takvog sporazuma. A pogotovo ne u izbornoj godini. Američki predsjednik dolazi u predizborno stanje, da tako kažem, i teško da će moći povlačiti takve poteze. Jest da on ima podršku izraelskog, veliku podršku izraelskog lobija u Americi, ali to nije dovoljno da se rješava kompletno pitanje tog dijela, tog kritičnog dijela Bliskog istoka. Ono što je najvažnije isto tako u ovoj situaciji, ako se govori o budućnosti, a to je dakle Gaza i zapadna obala. Ne zaboravimo da je na zapadnoj obali jako puno doseljenika, dakle okupirano područje. Na koji način ćete vi, na koji način će se ti Izraelci iseliti? I tko će ih iseliti? Dakle, hoće li se uopće htjeti iseliti? To je masu pitanja na koja nema odgovora osim fraze. Čini li vam se zapravo fraze da u izraelskoj politici jačaju struje koje su protiv ideje o dvije države, nadajući se da će sve to na kraju biti Izrael? Pa gledajte, nade su nade. Nada, pusta nada. Jel? Ali činjenica je isto tako da to neće biti Netanjahu, da on neće razvijati dalje bilo kakvu politiku. Kraj rata će značiti na neki način, barem ja mislim, i njegov kraj. Jer se sve ovo što se dogodilo, dogodilo se i zahvaljujući njegovoj politici. Onom, u ovom trenutku kad se govori o nekim kritikama, to je kritika izraelske države. To se moramo naviknuti. Nikako kritika Židova. To ne postoji. Postoji kritika jedne uprave koja loše vodi ili dobro vodi neku zemlju. Pao je u sjenu potpuno rat u Ukrajini. Mislite li da tamo može doći do nekog primirja? Ne samo što je pao u sjenu. Bliži se zapravo ono nesretno vrijeme za ratovanje u tom području, a to je zima. Hladnoće koje ulaze sa kišom pa sa ledom. Rusi su učvrstili tu frontu, ona je negdje oko 1000 km uzidali su je. I sad je to pad pozicija. Čeka se proljeće ili ne znam šta. Ukrajinci su govorili o tome da im kasne američki tenkovi Abram. To je 31 tank. Sad vi zamislite 31 tank na potezu od 1000 km. Pa čini li vam se zapravo da opada podrška zapada Ukrajini, pogotovo sad kako je ovaj rat u Gazi? Masu stvari se u međuvremenu dogodilo. Ne samo ti ratovi, nego krize unutar svih zemalja su se dogodile, gospodarske krize. Jedna neizvjesnost, pritisak svakodnevnog života. I ljudi se propituju, odnosno parlamenti i vlade, da li i na koji način mi možemo podržavati nešto i dalje na način kao što smo do sad podržavali. Apsolutno, i dalje će svi stajati iza toga da treba podržati Ukrajinu, da je ovo bila agresija, da je pokušaj otimanja teritorija. Ali vratimo se na 2014. kad je sporazum iz Minska napravljen. Sporazum je napravljen i to je bilo divno, krasno, potpisali smo. Pa ko je pratio provođenje sporazuma iz Minska? Ja mislim na međunarodnoj razini. Ne samo na ukrajinsko-ruskoj. To je bio Krim.
gdje su bile neke odrednice koje u krajnjoj liniji potpisala jedna i druga strana. Niko. I onda smo se zaratili, odnosno oni su se zaratili, da. I sad smo došli do pozicije da se treba razmišljati o mirovnim pregovorima koji Putin benevolentno nudi, evo sad na ovome G20, da apsolutno da je on uvijek za mir. Naravno, ko nije za mir, samo je prije zaratio i to jako dobro. I pitanje pod kojim uvjetima. I pitanje no, pod kojim kad spominjete uvjetima. Te krize koje su onako po cijelom svijetu i osjećaju se posljedice tih kriza, osjećamo ih i mi u Hrvatskoj, mislite li da i to recimo doprinijelo pobjedi ultradesničara Geerta Wildersa u Nizozemsku? Da. Geert Wilders nije novo lice na političkoj sceni, on je nekih 25 godina već aktivan u politici. Ne treba čuditi, on se zapravo sam začudio koliko je dobio glasova zapravo u parlamentu, mjesta u parlamentu koje je osvojio. On je na zadnjim izborima imao negdje oko 17 zastupnika, sad ima 37. To je jako puno, ali dalje jako nedovoljno da bi imao većinu u parlamentu od 160 zastupnika. Dakle, on treba ići u koalicije. Hoće li on uspjeti stvoriti tu koaliciju? Koliko će se mjeseci ona stvarati uopće? To je trenutačno neizvjesno. Geert Wilders je pobjedio zapravo na vrlo žestokoj retorici. Znate, treba zabraniti uopće ulazak bilo kakvih imigranata, zazidat granice, nema ulaska, nula azila, zabraniti džamije, ukinuti Kuran, nikakav Kuran. Dakle, to je to. I onda se okreće svom stanovništvu, a to je trebamo povećati dobrobit samih Nizozemaca, dakle vratiti Nizozemsku Nizozemskoj, dakle to su stanovi, to je zdravstvo i oni imaju problema sa zdravstvom. Dakle, i onako natuknuo je i Nexit. Iako je sam rekao već u predizbornoj kampanji da je apsolutno svjestan da Nizozemci za to neće glasati, ali on ga eto, ističe u svojoj izbornoj kampanji. Dobio je toliko glasova, samo je pitanje da li će uspjeti stvoriti koaliciju. Naravno, treba reći da je dosta fragmentirana politička scena u Nizozemskoj. Da on je dobio 24%, ali što sami kažete, treba mu 76, ima 37. Točno. Znate šta, jer ljudi se sve više boje neizvjesnosti. Dolaze novi ljudi. Svi razmišljaju na taj način, a sad nemam i ja radno mjesto, dobio je taj neki koji je došao tek jučer. Mi ga financiramo, to su zemlje koje su imale vrlo velika socijalna davanja. Istovremeno nesigurni smo, vidi šta se događa, da li će se i kod nas pojaviti terorizam. Dakle, društva se jako smanjuju, stišću se i u tim trenucima neko kao što je Geert Wilders ima apsolutno pogodno tlo. I naravno da mu ultradesnica evropska čestitala istog trenutka. Da, pa evo, jučer smo u Irsku, u Dublinu mogli svjedočiti neredima, što baš nismo imali prilike gledati iz jedne Irske. Jeli? Da, ali gledajte, to je sad jedan drugi tip nereda. Jel? Vi pokrenuti jedan bolesni um možete na različite načine, a isto tako i udružiti nekolicinu da bi nešto proveli. Zelenski je rekao nedavno da očekuje eskalaciju na Balkanu, da Putin želi eskalaciju na Balkanu. Mislite li zapravo da ovdje može doći i do nekih oružanih sukoba? Pa evo, imali smo onaj paravojni upad na sjever Kosova. Da Vučić ili Dodik imaju snage da, mislim za to? Da ne. Mislim da ne, da je to Zelenski isto rekao, što bi se reklo, rekao da kaže nešto. Uh-huh. Teško da je on razgovarao sa Putinom o Balkanu baš. Razgovarali bi o nizu drugih stvari. Činjenica je isto tako da predsjednik Srbije, ma što želio na tom Kosovu, nije uspio. Te paravojne snage nisu uspjele. Dolje je KFOR, dolje su međunarodne snage, u krajnjoj liniji NATO. Da priča bude bolja i zanimljivija u balansiranju srbijanskog predsjednika na dva stolca, na 12 stolica ili ne znam na koliko, to je bio prije dva dana posjet Jensa Stoltenberga Beogradu, ne? Gdje on predložio zapravo da se nastave zajedničke vojne vježbe. Molim, a donedavno smo sa NATO-om bili, ne znam kako, na daleko. Dakle, sve je to jedan dio kampanje za izbore 17.12. Dakle, sve se to događa. Je li ovo potjerivanje hrvatskog diplomata dio te taktike predizborne? Pa da se pokaže dijelu domaće javnosti, eto vidite, mi možemo nekome natrljati nos, evo tu se pojavljuju špijuni, mi smo inače zemlja koja je otvorena, primili smo i njih, pa sad oni tu nešto špijuniraju. Nije morao predočiti nikakve dokaze o tim špijuniranjima. Razgovori diplomata sa oporbom ili sa novinarima su dio njihove službe, a ne pitanje je li neko nekog špijunira ili ga ne špijunira. Valjda za to postoje i neki drugi
007 ili Zorgej. Vidimo da se ova proeuropska oporba u Srbiji nada da bi mogli nešto promijeniti 17. prosinca. Imamo tu i stranke koje idu na izbore pod sloganom Srbija protiv nasilja, kako su bili oni prosvjedi, ali imamo i ove nekakve intelektualce u skupini Proglas koji pozivaju građane na angažman. Mislite li vi zapravo da mogu oni nekakvu značajnu promjenu učiniti kad je riječ o Vučićevom režimu? Pitanje je na koji način će se voditi kampanja i ono što je ključno je izlazak na izborima. Da. Koliki će biti izlazak na izborima i temeljem toga će se moći dalje govoriti. Jer kad ste gledali te tisuće ljudi koji su bili na ulicama, u tim skupinama protiv postojeće vlasti je bilo raznih grupacija. Ne? Bitan je izlaz na izborima i ko će kako proći. I kako će oni voditi kampanje. Dosta je se sad raspravljalo o budućnosti Europske unije. Vidjeli smo ovaj prijedlog Europskog parlamenta da se odluke donose kvalificiranom većinom 50% stanovništva i 2/3 članica. Hrvatska je zanimljivo protiv toga, ali je rečeno da bez toga nema proširenja Unije koje mi stalno obećavamo u zemljama Zapadnog Balkana pa sad i Ukrajini. Što vi mislite o tom prijedlogu? Dakle, treba li ići u neku reformu Europske unije kad je riječ o tom pravu veta? Ja mislim da prije svega Europska unija treba imati reformu, a to je da napokon dođe do zajedničke vanjske i sigurnosne politike. To bi bila najbitnija reforma, da se vidi čemu ta zajednica zapravo, osim ekonomskog interesa, služi. Što se tiče veta i sadašnji način odlučivanja da ako je jedna zemlja protiv ne može se usvojiti, tu se želi zapravo zaobići te neke članice koje sad pokazuju nezadovoljstvo, odnosno potpuno kontriraju onome što su osnovna načela Europske unije. A budući da i te članice trebaju glasati o takvoj promjeni, onda ja sumnjam da će do promjena doći. Da, pa što mislite o hrvatskom stavu? I Plenković i Milanović su protiv toga, dok recimo Slovenija podržava tu reformu, a manja je od nas. Nemam neko konkretno mišljenje o tome zašto bi ovo bilo bolje ili lošije, osim velim da pokušate zaobići jednu zemlju koja je stalno protiv, tipa Mađarske. Na taj način bi ju mogli izbjeći, to bi bilo. Pa možda bi se brže i efikasnije donosile odluke, upravo ove sigurnosne i vanjsko-političke. Tu teško, jer gledajte, onda opet te sve zemlje članice moraju potpisati dokument koji se izglasa. Vi u parlamentu ne morate potpisati dokument. I šta ćete onda s tim dokumentom? Pa znamo kako je to sve išlo. Mislim, to je vrlo, vrlo teško. Na kraju iduće godine nas očekuju oni najzanimljiviji izbori na svijetu, američki. Mislite li da... Pa ja mislim da su nama naši prvo najzanimljiviji. A naši su dobro, da. Nama naši. Američki, ali da. Kažem, svijetu najzanimljiviji. Čini li vam se zapravo da nema druge nego da će to biti ponovno drugi okršaj Bidena i Trumpa ili da se još nešto može promijeniti? Gledajte, njihova kampanja jako dugo traje. Do nominacija jedne i druge stranke, kandidata koji će biti glavni za vođenje kampanje. Tu se još može svašta dogoditi. Za sada su apsolutno dva kandidata. To je postojeći predsjednik Joe Biden i Donald Trump, koji uživa u svim sudskim procesima, u svemu tome. Jezičav je i dalje. Sudjeluje u svemu živom i svakome popuje na način kako bi on to riješio da je on na mjestu na kojem nije. Dakle, tu će biti svašta. Istovremeno, demokrati do sada nisu iskristalizirali jednu ili dvije osobe koje bi bile dovoljno jake da demokratska stranka stane iza njih. Istovremeno tako i republikanci. Ron DeSantis je u nekom trenutku bio zvijezda, pa onda Nikki Haley. Ali sve je to nešto, javili su se, pa dobro da su se javili, ali Trump je i dalje naš omiljeni kandidat. Dakle, tu je teško... A Bidenu pada popularnost, Trumpu raste. Da, i u odnosu na Trumpa Bidenu pada popularnost. To je činjenica. Jer, gledajte, uvijek aktualnom predsjedniku je teško se boriti sa onim koji dolazi. Doduše, ovo je predsjednik koji je bio u pretprošlom mandatu. Ono što je važno, da taj sadašnji predsjednik mora progurati kroz kongres niz mjera koje baš nisu popularne. I to su mu minusi. Za kampanju, što su u ovome plus, jer on na svakom predizbornom skupu može glavnu temu imati, ne znam, neku odluku iz kongresa koja ne odgovara više nikome. Odnosno, ne odgovara Amerikancima. Da, u svakom slučaju pred nama je zanimljiva izborna godina. Kako u Americi, tako i u Hrvatskoj. Apsolutno svugdje. Hvala vam, gospođo Rakić, na gostovanju. A poštovani gledatelji, i dalje na našem portalu n1info.hr možete pratiti sve vijesti o primirju u Gazi.
prekidu vatre između Izraela i Hamasa i razmjeni otetih i zarobljenih osoba.